Evo idemo na doručak. Mi smo mislili krenuti u 8 sati jer bi neka kiša trebala početi padat. Doručak se poslužuje kao od 7 do 8. Sad je već skoro pola 8. Sve zaključeno, nigdje nema, nikog nema. Ne možeš se odjaviti, ne možeš na vrijeme otići. Da bi stvar bila gora, kao neka kiša bi trebala padati oko 10, ali sad ide u prilog što je nebo vedro, pa vjerojatno kiše neće biti. Spremni u 7, krećemo u pola 9.
Evo, ako slučajni prolaznici naletite na ovu benzinsku, vidite kako gleda. To je odličan WC. To je benzinska s odličnim WC-om. Jako miriši. Jako miriši. Ima neobični Svjetići. Poserete se i ono po svjetićima miriši.